Nemam šta baš puno komentirati. Ja niti se imam šta braniti, niti ću ikoga napadati. To je stvar stranke da odluči. Ja sam čiste savjesti informirao umirovljeničke udruge i druge stranke o tome što radim u Hrvatskom saboru, koji su zadaci i rješenja u tijeku, koji su mi budući planovi i ne smatram to nikakvim grijehom jer i onako sam cijeli život radio za sve umirovljenike, a ne za umirovljenike članove stranke. Dakle, ovo je malo šira slika. A to što se nekom ne sviđa da sam se ja pojavio u nekom drugom, ajmo reći, formatu sa nekom drugom ekipom, bez ikakvih primisli da bih nekog ni podržavao, niti razmišljao o nastavku političkog djelovanja, jer ja sam svoje rekao, to je, kaže, njihova stvar, a na kraju krajeva njihova je stvar da vuku poteze u korist vlastite štete, jer od danas praktički nisu parlamentarna stranka. Ja se ne bi kačio ni o odredbe statuta, ni o ispravnosti donošenja odluka, ni o svemu tome, od svemu se može dati upitnik, međutim nemam ni želje, ni volje se time baviti. Ako si negdje nepoželjena, ako drugi ljudi misle da mogu bolje, kvalitetnije, a zagovaraju otprilike iste stvari, suradnju sa vladom Republike Hrvatske, onda nema se tu šta dodati ni oduzeti. Ja ću djelovati kao i do sada, kao zastupnik svih umirovljenika izabran, jer to je moja uža specijalnost, bit ću nezavisni zastupnik u dosadašnjem klubu, jer klub je HNS, HSU i nezavisnih, bit će samo nezavisnih i gotova priča riješena. Ne ulazite preko političke stranke? Nemam namjeru, meni politike dosta. To se rekao da ako da, iako imam neke druge prioritete, ako da, onda će to biti simbolično jedne, dvije. Smatram da je to bolja opcija nego držati novac u bankama i tu stavljam točku. Ne? Sigurno da ima boljih načina investicija, ljudi mogu kupovati ako imaju novca zemlju, zlato ili neke druge, ili pokretati neke svoje biznise u kojima uvijek ima rizika. Ne smatram to nekim epohalnim rješenjem za hrvatske građane, ali ne smatram da je ni 40 milijardi eura koje trunu na računima banaka, 40 milijardi eura građana, i koje propadaju zbog toga što im kupovna vrijednost pada, da isto tako neko rješenje. Treba se tražiti neka nova rješenja, to je jedno od tih rješenja, ali trebalo bi otvoriti investicijski ciklus da ti ljudi imaju što ulagati, da im se više isplati. Međutim, financijska kultura naših građana je onakva kako je, očito se slabo ili nikako trudimo svi zajedno od obrazovnog sustava pa do vlasti da im stvorimo druge prilike i da im objasnimo što raditi sa novcem. Mislite li da hrvatske umirovljenike generalno više zanimaju te obveznice ili ova poskupljenja koja dolaze od 1. ožujka? Kako mislite da će se to odraziti? Gledajte, hrvatske umirovljenike sve interesira. Ako pogledate malo po društvenim mrežama šta ih interesira, pa ako vidite slučajeve u novinama da je neki mlađi čovjek prevario stariju gospođu ili obrnuto za par stotina tisuća kuna ili ne znam 50 tisuća eura, znači da i stariji ljudi, bez obzira na neprestano kukanje, neki imaju novca, a neki spajaju kraj s krajem. Neki su cijeli život stavljali na hrpicu, a neki su trošili jer nisu imali dovoljno za život. Prema tome, naravno da generalno svih na neki način nerviraju ove najave poskupljenja, pogotovo zato što su blokirane cijene energije, a svi se izvlače da dižu cijenu zbog cijene goriva, a i to na uvoznim brendovima, što je tragikomično, jer Hrvatska bi trebala, hrvatska poljoprivredno-prehrambena industrija, prerađivačka industrija bi trebala dati puno više proizvoda na tržište, a ne imati dva do tri brenda. Još sam htjela samo pitati za korizmu, jel se planirate nečeg odreći? Pa ja bi se htio odreći
Međutim, u zdravstvenom smislu ne mogu ni pića, ni jela, s obzirom da sam dijabetičar. To je to, odreći ću se nekih stvari što imam naviku kupovati, a mogu i bez njih proći. A to je? Pa, recimo, ja sam zaljubljenik u tehnička pomagala, pa nešto mi ovako, kad me zagolica, onda to volim kupiti, nešto od alata, onda siguran sam da ću za vrijeme korizme odustati od toga i da ću sve uspjeti suzdržati. Dobro.